Sveti Nikola krenuo je u pohode. Večer uoči blagdana ovog sveca u Gospićkoj katedrali mališani su bili najbrojniji vjernici. Nakon svete mise koju je predvodio kapelan Ivan Blaževac, u katedrali se na veliku radost djece pojavio i Sveti Nikola. U razgovoru s djecom Sveti Nikola otkrio je koliko oni znaju o njemu, te im je ispričao sve o svojem životu i dobrim djelima koja je činio. Osnovnoškolci su za Svetog Nikolu pripremili prigodne recitacije, nakon čega su dobili darove, a Nikola je požurio u noć kako bi i ostaloj djeci napunio čizmice. Naša kamera zabilježila je i posjet Svetog Nikole osnovnoj školi doktora Franje Tuđmana u Ličkom Osijeku. Učenici su željno iščekivali posjet najomiljenijeg sveca koji je pokucao na vrata svih razreda, porazgovarao s mališanima, pogledao čak i njihove ocjene te im podijelio darove. Zločestog krampusa nije bilo, a učenici su i ovdje zahvalili Nikoli pjesmom. Područnu školu u Širokoj Kuli posjetile su u ime grada Gospića zamjenica gradonačelnika Marta Grgurić i predsjednica udruge žena Katarina Zrinska Ana Marija Bašić, koje su darovale djecu povodom blagdana Svetog Nikole. Školu u Širokoj Kuli pohađa za sad samo troje djece. Sa troje učenika, jedan u prvom, jedan u trećem, jedan u četvrtom razredu. Ja mislim da se ova djeca zaslužila da ih obradujemo na neki način i nadam se da će biti dogodne više djece u Širokoj Kuli, pa da će nas opet posjetiti Sveti Nikola. A što se tiče Svetog Nikola, mi svake godine pripremimo nešto skromno za djecu. Sveti Nikola dijeli bombone, pa će i danas tokom drugog i četvrtog sata Sveti Nikola posjeti još jednom područnu školu u Širokoj Kuli i u matičnoj školi. Djeca su s velikom znatiželjom razgledavala darove, među kojima nije bilo šiba, a najviše su ih razveselili slatkiši. Dogradonačelnica i predsjednica udruge žena Katarina Zrinska s predstavnicima mladeži HDZ-a nakon osnovne škole u Širokoj Kuli posjetile su dječji odjel Gospićke bolnice, gdje su tradicionalno povodom blagdana Svetog Nikole u ime grada Gospića darovale mališanima slatkiše, igračke i dječje potrepštine.